Oko psunja i papuka, emisija za srpsku zajednicu Požeško-slavonske županije. Gradsko vijeće Srpske nacionalne manjine Požega u suradnji s parohijom Požeškom i zamjenikom županice Požeško-slavonske županije Nikolom Ivanovićem organiziralo je u restoranu Grgin Dol božićni prijem. Prisustvovali su mu među ostalim vladika Pakračko-slavonski Jovan Čulibrk, sekretar eparhije Protorej Stavrofor Đorđe Teodorović, županica Antonija Jozić, požeški paroh Nikola Petrović, gradonačelnik Požege Željko Glavić, konzulica Republike Srbije u Vukovaru Ljudmila Ostojić te brojni drugi uzvanici. Prijem je započeo pjevanjem drevne božićne pjesme i lomljenjem pogače u kojoj je bio novčić. Nosija mirovi svijet razuma, nebo zvijezdom služaši zvijezdoju, ključavusja, tebje klanjati sja soncu pravdi, i tebe vidjeti svi sodi vostoka, Gospodi, slava tebje. Mi smo sada otpjevali drevnu božićnu pjesmu koja kaže: rođenje Tvoje, Hriste Bože naš, zasijalo je svjetlost cijeloj naseljenju. I evo mi smo ovdje između, kažem, dva Božića, između Božića po Gregorijanskom, Božića po Julijanskom kalendaru. Neke pravoslavne crkve i slave po Julijanskom kalendaru, a ja da evo izrazim svoju radost, to smo ovdje baš u miru, u zajednici, u radosti, u tom miru koji nam je Hristos podario svojem svijetu iz mjesta koje se zove Bejt Lehem Jehuda, dom hljeba, dom kruha Judim, pa tako u znak sjećanja na to mjesto, na dom hljeba koji je dole u judejskoj pusti, mi danas silomimo ovaj hljeb. Neka bi svima vama bilo i svima nama bilo i radosno i mirno i blagosloveno, a posebno da zablagodarimo našoj županici što je došlo da s nama podijeli ovaj božićni mir, gospodinu gradonačelniku, i da im poželimo mnoga radna i vesela ljeta na njihovim dužnostima koja nisu laka, ali evo svi smo mi tu da ih učinimo ponekad lakšim, ponekad vjerojatno i težim, ali smo s vama i sve što možemo učinit ćemo da vam tu tešku dužnost zaista nosimo samo onoliko koliko je to moguće, koliko je potrebno, i neka vas Bog oboje blagoslovio na vašim dužnostima i podržao mnoge. Rekao je vladika Pakračko-slavonski Jovan Čulibrk. S obzirom na to da je predsjednik Gradskog vijeća Srpske nacionalne manjine izostao s prijema zbog bolesti, u ime vijeća, u svoje ime i u ime Srpske zajednice Požeško-slavonske županije prisutnima se obratio zamjenik županice Nikola Ivanović. Dragi uzvanici, poštovana županice, poštovani gradonačelniče, vaše preosveštenstvo, časni oci, dragi uzvanici, sve vas srdačno pozdravljam u ime Gradskog vijeća Srpske nacionalne manjine Požega, u svoje osobno ime, ali i u ime Srpske zajednice Požeško-slavonske županije. Duga je tradicija božićnih prijema u Požegi koji organizira Gradsko vijeće. Zbog bolesti predsjednika vijeća nije mogao biti danas sa nama. Zahvaljujem se svima vama koji ste se večeras odazvali. Ovo je nama jedna velika čast, ovo je nama jedan veliki iskorak da u jednoj zajednici, onako kako i živimo, svi zajedno proslavimo ovaj najradosniji hrišćanski praznik Božić. Nadam se da će ovakva okupljanja postati jedna velika tradicija, kako u Požegi, tako i u drugim mjestima naše županije. Ja sam zamoljen i od strane potpredsjednika vlade, gospodina Borisa Miloševića, da vam zaželim sretnu novu godinu, sretan Božić i sve da vas u svoje lično ime i u njegovo ime čestitam svima predstojeći Božić sa našim pozdravom, tradicionalnim pozdravom: mir Božji, Hristos se rodi. Okupljenima se u čestitkama pridružila i Antonija Jozić, Požeško-slavonska županica. Poštovane dame i gospodo, poštovano predstavnici vjerskog, kulturnog života
grada Požege, Požeško-slavonske županije. Meni je izuzetna čast prisustvovati danas vašem božićnom domjenku u prigodi proslave Božića svih vas koji Božić slavite po julijanskom kalendaru. Ono što je rečeno i u riječima prije, zajedništvo je ono koje nas treba krasiti, iskoraci određeni se trebaju učiniti i svatko od nas neka učini jedan korak naprijed u odnosu na dan jučer. Učinili smo već jako puno za državu u kojoj živimo. I u toj prigodi, evo i u radosti božićnih blagdana koje iščekujete i dolazak Isusa Krista, našega spasitelja, još jednom iskrene čestitke, sretan i blagoslovljen Božić svima vama koji Božić slavite 7. siječnja, dakle po julijanskom kalendaru. I hvala još jednom na pozivu. Rekla je Antonija Jozić, Požeško-slavonska županica. Vaša preuzvišenost i oče Jovane, poštovani svećenici, poštovana županice, dožupane, poštovani predstavnici Gradskog vijeća Srpske nacionalne manjine, poštovani uzvanici. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas večeras i biti ovdje s vama u ovom predbožićnom ozračju, pogotovo u stanju u kojem je nekako u prvom planu duh danas, kada zbog svih globalnih ugroza je među svima nama puno straha, neizvjesnosti. Svi smo pomalo iznenađeni, zatečeni i na neki način nesigurni. Zato ovakva ozračja doprinose jačanju duha i drago mi je da to dijelim večeras sa svima vama. Posebno sam radostan što vam mogu u ime svih Požežanki i Požežana, u ime svih stanovnika Požeštine, naravno i u svoje ime, čestitati nadolazeći Božić navješten radosnom viješću Hristos se rodi. Rekao je Željko Glavić, gradonačelnik Požege. Još jednom svima hvala na dolasku. Došla nam je i konzulica Republike Srbije Ljudmila Ostojić, koju ovog puta ovako pozdravljam. Podružit ćemo se večeras, ovo je prilika da porazgovaramo, da se možda i bolje upoznamo, da vidimo šta se može učiniti u nekom narednom periodu, ali svakako drago mi je da ste večeras ovdje i da ćemo u ovako jednom lijepom ozračju navijestiti i Božić koji nam dolazi za nekoliko dana. Sad bih molio na kraju i našeg novog Požežanina, ako smijem da kažem, Jereja Nikolu Petrovića, da se kratko obrati vama i da se evo i na ovakav način upoznamo. Dodao je Nikola Ivanović, zamjenik Požeško-slavonske županice. Požeški paroh Nikola Petrović u Požegi je tek nešto više od nekoliko mjeseci, pa je prijem bio i prigoda za upoznavanje s nekima od nazočnih. Pa dragi moji, hvala vam svima što ste došli, zahvaljujem se gospođi županici, gospodinu gradonačelniku, gospođi konzulu, također i svima vama iz grada Požege, iz državnih preduzeća, iz policije, stvarno hvala svima koji ste se odazvali ovom pozivu i došli kod nas na ovaj božićni prijem i stvarno se iskreno iz sveg srca nadam da je ovo jedan lep početak jednog dugog i plodnog druženja, saradnje, gdje ćemo mi na starim temeljima ponovo sazidati nove građevine koje će nas, daj Bože, nadživjeti i ostati našim potomcima da se diče i ponose našim malim, ali eto, istorijskim uspesima. Živi bili, neka je svima srećan Božić i Hristos se rodi. Dobrodošli. Rekao je požeški paroh Nikola Petrović. Ovom prilikom i Radio Laganjini FM želi sretan Božić, puno zdravlja i sreće svim vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti, a isto tako i sretnu 2022. godinu. Oko psunja i papuka. Ovaj projekat je sufinanciran iz budžeta Republike Srbije, Ministarstva kulture i informisanja. Stavovi izneseni u podržanom medijskom projektu nužno ne izražavaju stavove organa koji je dodijelio sredstva.